Što su tražili, to će, čini se, i dobiti. Inzistiranja ugostitelja da se stopa PDV-a na pripremu i posluživanje hrane spusti, isplatila su se. U ime svih ugostitelja mi pozdravljamo bilo koji napor da se spusti PDV, jer nam je to olakšiće nam naš ovaj posao u svakom slučaju. Da su to tražili godinama, evo sad napokon je došlo i to. PDV bi sa dosadašnjih 25 trebao biti spušten na 13%. Odmah po predstavljanju novih rasterećenja, u javnosti su počela nagađanja oko mogućih učinaka koje bi spuštanje poreza moglo imati na plaće, kvalitetu, ali i cijene u ugostiteljskim objektima. Građane naravno najviše zanima jedno, hoće li poreznu reformu osjetiti i na svome džepu. Iz gradskog ceha ugostitelja navode sljedeće. Na našem području, na našoj regiji, neće možda gost toliko osjetiti koliko je zbog radne snage, a i dizanje kvalitete same usluge. O značajnijem smanjenju cijena tako se ipak ne može govoriti. Ne možemo razgovarati zato što imamo najviše ulazne cijene možda u Europi robe. I to je osnovni problem zbog državnih trošarina i poreza. A to je strana ugostiteljstva koju gosti često ne vide. Ispijanje kava na omiljenim lokacijama zato će ostati nepromijenjeno. No mijenjati bi se, navode iz ceha ugostitelja, trebale neke druge stvari. Prvenstveno dizat će se plaća kod naših radnika, ali će se dići kvaliteta onog što ćemo nuditi u našim kafićima, restoranima. Tako bi novi krug porezne reforme mogao pozitivno utjecati na rješenje dugogodišnjih problema s kojima se muče i ugostitelji iz Slavonije. Najveći problem je upravo radna snaga u Slavoniji. Ja mislim sada nema ugostiteljskog objekta sad na području grada Slavonskog Broda koji ne traži nekog djelatnika. Pa ja mogu govoriti za obrtničku komoru, znači na području županije negdje oko 250 je ugostitelja. No svi oni, čak i kada se PDV smanji, i dalje će plaćati brojne druge fiskalne namete. Sve ih je, navode, teško i nabrojati. Kada bi mogli birati, navode iz gradskog ceha ugostitelja, vrlo dobro znaju koje bi bilo sljedeće poželjno rasterećenje. Prvenstveno porez na potrošnju koji imamo 3%, lokalna samuprava nijedna se ne želi odreći tih 3% i to je dodatni teret na naše poslovanje. I to je već godinama koje mi upozoravamo i govorimo da to treba ili ukinuti ili smanjiti. Ima li o tom uopće govora da bi se to moglo? Apsolutno ne. Kako će smanjenje PDV-a na 13% u konačnici i izgledati, još je rano zaključivati. Ministar Marić uvođenje nove stope najavio je za 1. siječanj 2020. godine.